Ok, ekipa, ako ste ljubitelji Holandeza, nizozemske reprezentacije, nogometni romantici ili ako vas jednostavno zanimaju sportske analize o najvažnijim stvarima, subscribeujte se na naš kanal, jer toga tu ima. And go. Pozdrav ekipa, evo nas još jedan novi tjedan, nova tribina emisija. Los je tu, Joe je tu, ali Los je nam već koji su teme ove emisije. Je, normalno Borna Čović se nametnuo kao tema samo od sebe, pogledat ćemo kako napreduje njegova karijera, što kažu brojke, što kažu eksperti, nazvat ćemo Nikija Pilića i imat ćemo eksperta tribine, tako da sve imamo. Što se tiče druge teme, i ona je zanimljiva, jedna od onih vječnih primjera, Premier Liga, ko je uspješniji, ko se bolje prodaje, ko kako uspijeva i ko ima veću perspektivu. Sve ćemo to pročešljati i u posebnom segmentu ćemo još Joe i ja, not dos, ima to u podcast elementu. Što se tiče tog podcasta, on ide već uobičajeno u ponedjeljak. Od manjih mjesta taknut ćemo se i Salaha i Ronalda i svih mogućih, te uvesti i neke nove segmente. To je to! Polječemo! Pazite ovo. Barcelona, Real Madrid, Sevilla. To su tri španjolska kluba koji će igrati u četvrtfinalu Lige prvaka. Sedmu, pazite, sedmu sezonu za redom, najviše baš španjolskih klubova u četvrtfinalu Lige prvaka. Ajde, jedne, dvije sezone, to može biti slučajno. Ali sedam sezona ne može biti slučajno. Pa dobro, ako su Španjolci toliko dominantni, zašto onda i dalje postoji velik broj ljudi koji će reći da je Premier Liga bolja? I sad moramo to istražiti, jer kako je moguće da imamo s jedne strane dominantnu ligu sa dominantnim klubovima, sa dominantnim nogometom, a s druge strane neku drugu koju ljudi više vole. I sad prvo što trebamo napraviti u našem istraživanju je vidjeti koliko je zapravo La Liga bolja, koliko je zapravo Premier Liga popularnija, zašto ljudi toliko vole Premier Ligu i kako to primjera postiže tu svoju dominaciju. Kad sve to istražimo, doćemo do nekog odgovora na ovu najzad paradoksalnu situaciju. Da imamo jednu ligu koja je dominantna po rezultatima, a drugu koja je puno voljenija. To jednostavno nema smisla, mora postojati neko rješenje. Gledajući uspjehe španjolskih i engleskih klubova posljednjih 5 sezona, te u aktualnoj sezoni knockout faze Lige prvaka, jasno je kako prednost ide na stranu primere. U tom razdoblju španjolski klubovi su u Ligi prvaka prošli u 32 navrata, te ispali nakon samo 7 matchupa. Treba naglasiti kako u te brojke ne ulaze međusobni susreti dva španjolska kluba, a takve situacije su se dogodile 6 puta, te da je u tih 5 odigranih sezona Real bio prvak Europe 3 puta, dok je Barcelona slavila 1 put. U istom natjecanju uspješnost premijer ligaša je značajno slabija. Samo 8 od mogućih 26 puta su engleski klubovi izašli kao pobjednici svog matchupa, a međusobno nisu igrali ni jednom. Ako se pogledaju međusobni ogledi u knockout fazi Lige prvaka, prednost s velikih 9-1 ide na stranu Španjolaca. Jedini put kad su izgubili bilo je prošle sezone kada je Leicester izbacio Sevilla. Proširimo li razdoblje na posljednjih 10 sezona, Španjolska je svog predstavnika u četvrtfinalima imala 25 puta, a Engleska 16, čime je druga po zastupljenosti. Dok je razlika malo veća u polufinalima, gdje su Španjolci bili u 16 navrata, a Englezi 7 puta. Između njih su se smjestili Nijemci s 8 pojavljivanja u polufinalima Lige prvaka. Ok, tu smo saznali manje više ono što smo i znali. La Liga je duplo bolja što se tiče rezultata u Ligi prvaka od Premier Lige, a u posljednjih 5 sezona ta je prednost još izraženija. Međutim, ajmo se mi ne lagat, pa reći istinu. To u principu je prednost koju su izgradili Barcelona i Real Madrid. Doduše u zadnje vrijeme malo i Atletico Madrid, ali Barcelona i Real Madrid su zapravo epske ekipe koje onda na taj način prezentiraju i La Ligu. Međutim, ostaje činjenica da Barcelona i Real Madrid zaostaju, tj. La Liga zaostaje, za Premier Ligom i moramo vidjeti koliko zaostaje što se tiče popularnosti, jer malo je puno. A ono što ste vi rekli, prilike je onako kako se i mislilo, kad smo vas na Facebooku pitali koju ligu radije gledate, dakle ne koja je bolja, koja je uspješnija, nego koju radije gledate, 70 pa i malo više posto vas je reklo radije gledam Premier Ligu. I to je otprilike neki stav za koji imam dojam da je rašireni po svijetu zapravo. I sad moramo to testirati.
Već niz godina Bundesliga drži prvo mjesto kao liga čije su utakmice najposjećenije, te je Borussia Dortmund 6 sezona zaredom prva među klubovima, dok je Premier Liga druga, s ogromnom razlikom između njih i treće plasirane La Lige. Točnije, oko 41 tisuća ljudi dolazi na bundesligaške susrete, 36 tisuća na Premier Ligaške, a La Liga je na gotovo 28 tisuća gledatelja prosječno po susretu, no razlike između prva dva i ostatka su još veće ako gledamo relativno. Posljednje tri sezone Premier Liga se vrti oko 95% popunjenosti svojih stadiona, ali Bundesliga ne zaostaje previše sa svojih 92%. Osjetna razlika nastupa tek kada pogledamo La Ligu koja se nalazi na oko 71% ispunjenosti tribina, a treba uzeti u obzir i cijene samih ulaznica, koje su najskuplje u Engleskoj. Osim posjećenosti koja dobro pokazuje kolika je ljubav navijača prema klubovima, odličan indikator kako tržište reagira na neku ligu su i TV ugovori. Ne treba ni napominjati kako je gotovo cijeli svijet zainteresiran za praćenje Premier Lige, pa stoga ni ne čudi kada njihovi klubovi dobiju nešto više od 2 milijarde i 100 milijuna eura po sezoni, a potencijalno će biti značajno više kada potpišu novi ugovor u sezoni 2019-20. Tada potpisuje i La Liga svoj novi ugovor, prema kojem će sigurno vratiti svoje drugo mjesto kojim je sada najnovijim ugovorom otela Bundesliga. Međutim, Serija, koja je trenutno četvrta liga među ligama petice, će tu vjerojatno i ostati, budući da se predviđa njihov skok na 1,050 milijuna eura ugovorom koji počinje od iduće sezone. No kako god okrenemo, Premier Liga ima duplo više od svih ostalih od TV prava. Dobar indikator su svakako i prodani dresovi, a i tu se Premier Liga pokazala kao predvodnik. Na listi 11 klubova koji su 2016. prodali preko pola milijuna dresova, nalaze se 4 engleska kluba, a na najnovijem popisu možemo očekivati priključivanje Manchester City-a. Od španjolskih klubova tu su naravno Real i Barcelona, koji su se smjestili samo iza Uniteda na prvom mjestu, te Atletico Madrid kao klub koji je na posljednjem mjestu ove liste. Prema tribininom indeksu snage, među 25 najbolje ocijenjenih igrača svijeta nalazi se 10 igrača koji svoje plaće zarađuju u Španjolskoj, od kojih su petorica iz Reala, četvorica iz Barcelone te jedan oblak iz Atletico Madrida. Engleska Premier Liga je zastupljena sa 6 nogometaša, među kojima više od jednog ima samo Manchester City. A ako pogledamo posljednjih 5 izbora najboljih 11 godine, prema FIFA Pro organizaciji, od 55 mjesta čak 38 ih je otišlo na predstavnike iz La Lige, odnosno gotovo 70%. Ako se proširi vremensko razdoblje koje gledamo, dolazimo do još većeg udjela igrača iz Španjolske lige, a 2012. godine su imali situaciju gdje je svih 11 igrača bilo iz La Lige. Od posljednjih 5 godina, samo je David Luiz bio odabran 2014. među najboljih 11 od igrača iz Premier Lige, a iste te godine je prešao iz Chelsea u Paris Saint-Germain. Osim igrača treba spomenuti i trenere. Među 10 najbolje ocjenjenih trenera prema tribininom indeksu snage, čak je 5 trenera iz Premier Lige, a samo je Diego Simeone iz La Lige. Ok, mislim da smo sad već na dobrom tragu. Dakle, više apsolutno gledajući talent je u primjeri. Ali relativno gledajući, manje više sav taj talent, koliko god on bio elitan, a je elitan, je u Barceloni i Real Madridu. Vidjeli smo samo jedan igrač po našem indeksu snage u Atletiku i to je Jan Oblak. Ok, i Griezmana se može dobiti. Ali to je to. U svih 6 top klubova Premier Lige imamo top igrače i to je ta razlika. I sad je pitanje kako dolazi do te akvizicije. Kako je moguće da se u dva kluba može dogoditi akvizicija tolike razine talenta. Jer to onda poteže sve ostalo. Svi znamo da se Engleska liga pokreće na inozemni talent, a to više nije vezano isključivo na igrače, već i na trenere. U Premier Ligi prema Transfermarktu igra 512 igrača, od čega je čak 68,4% stranaca. Usporedbe radi u Španjolskoj La Ligi od 479 igrača, njih 207 su stranci, odnosno 43,2% igrača u ligi. Dodatno je zanimljivo kako u Španjolskoj postoji osnovni akvizicijski kanal iz Latinske Amerike. Naime, čak 92 igrača su s područja Južne i Središnje Amerike, što znači da je čak 44,4% stranaca u La Ligi s tog područja. Osim toga, snažno su povezani i s Portugalom. Takve jake veze u Premier Ligi ne postoje, već se velik dio igrača smatra elitnim talentom koji u ligu dolazi već poznat široj javnosti, dobrim dijelom preko reprezentacije. Samim time takvi igrači su skuplji, pa je primjerice Southampton, 10. ekipa po plaćama u Premier Ligi, obvezana svojim igračima dati u prosjeku preko 2,2 milijuna funti godišnje. Španjolski ekvivalent njima je Real Betis, koji daje manje od 1 milijun funti godišnje u prosjeku svojim nogometašima. A kolika je razlika među najskuplje i najjeftinije momčadi lige najbolje govori njihov omjer. U La Ligi je omjer 13,4:1, dok je u Premier Ligi to samo 5,1:1. Ok, Joe, imamo zanimljivu stvar za zaključiti što se tiče Premier Lige i Primera. Dakle, Primera je definitivno uspješnija, pogotovo u posljednjih 5 godina, pogotovo Real i Barcelona.
Premier ligu definitivno više ljudi vole, kako u Hrvatskoj, tako i vani. To smo vidjeli na našim anketama, to vidimo i po lovi i tak dalje. Primera ima taj superiorni dotok igrača iz najuspješnijih, dakle, nogometnih područja. Premier liga ima problem te inflacije prema samoj sebi i prevelike konkurencije. Sad, kad se sve to skupa uzme u obzir, šta je bolje? Šta je bolje od toga dvoje? Da, ali to je ono vječno pitanje. Svaki ima neko svoje viđenje što je bolje. Mislim da nema točne definicije kojom to može odrediti. Evo, kako ja vidim. Znači, smatram da je bolji nogomet u primjeru, čak i u slabijim klubovima. Znači, bolje mi je gledati taj nogomet koji je tehnički možda dotiraniji ili nešto tako. Ali sve da više gledam Premier ligu. E, pa zašto? Znači, zato je nekako, igrači su poznati i produkcija je bolja, nekako je sve povezanije i ono, predstavljaju ti kao američke sportove, ono, sve nekakvi heroji, svaki klub ima nekog svog heroja i tako lakše se povezati nekako s tim nego sa Sevilljom koja, ono, budemo realni, ne znaju ljudi toliko igrača kao što znaju, na primjer, Southampton. Da, mislim da je to ključ te priče. Naime, i kad smo gledali cijeli ovaj aspekt gdje igra top 20 igrača i top 30, ti u svakom od šest velikih klubova Premier lige imaš po jednog, barem rubnog top 20 igrača. Znači, konkretno Arsenal ga nema, ali ulazi u to u nekoj interpretaciji može biti, Alexis Sanchez je to u ostalom je bio. Znači, to je ono što Primera nema. Nema šest klubova sa velikim zvijezdama. Ono što je meni ogroman kontrargument protiv Primere, i mislim da je to ono što njima kamen spotica, je što je El Clasico veći od same lige. Znači, Premier liga je jedinstveni proizvod. Zbog toga oni toliko ravnomjernije distribuiraju pare od TV prava, jer, ok, oni prodaju sebe kao ligu. Primera sebe prodaje kao El Clasico i društvo. Da. I zato joj se tako doživljava. I cijeli španjolski, a i njemački nogomet, isti samo je monopol, ovo je duopol, je usmjeren na efikasnost top momčadi nadalje. Pa da, to je barem toliko uzbiljno. Pa da. Ali to im je i kamen spotica. Da, pa imamo i primjer prije serija, dok je još bilo novca, ono isto je tako bilo sedam ekipa. Tako je, tako, ima se sedam ozbiljnih ekipa i ja se sjećam, ono, svoje adolescencije, pratila se samo serija. Da. Znači, nije do engleskog jezika, nego je do toga da imaš jako puno ekipa o kojima se imaš to za pričati. To je ono što je Premier liga gdje je fantastična i zato razumijem da ljudi više vole. Okej, okay, to je to. Okej, okay, ljudi, dakle, mala informacija. Nije vam se svidjelo Incredible Step. Meni to bi je najbolji dio! A dobro, dakle, tu ste preskakali i zato uvodimo pregled najčitanijih vijesti. Kako smo mi ipak informatičnih firma, onda možemo doći do tih informacija. Sad pazi, ja ću na tri najčitanije vijesti iz sporta ovaj tjedan. A ti mi reci da li znaš jednu. Da. Ok. Dakle, neka Ronaldova nešto, nisam zapamtio kako se zove, ga je tužila zbog seksualnog zlostavljanja. Najčitanija vijest je. Kristijana. Čisto da budemo jasni. Da, da. Ne znam čemu se radi. Ne znam, nisam čak ni naletio na takvu vijest. Da, nisam ni ja, tako da, eto, a dobro, ajmo to preskočiti. Druga je zanimljivija, znači druga najčitanija vijest jedna, se sprema? Dakle, Luka Modrić pronašao svog nasljednika, odjurio u ured čelnicima Reala i rekao, evo njega kupi. To se odigralo točno tako, ne? I šta miš, komu je nasljednik? Pričali smo prije snimanja i nisam bio na terenu. Prvo sam rekao Kovačić, ali to govoriš, to bi bilo ono preobično. Ali eto, pogodio sam da je Tottenham, rekao sam Harrya Winksa, jel znam, on... Idol, da Luka Modrić ne znam. Idol je Luka Modrić, tako da je, ali to... Rekao sam da je Dele Alli. Dele Alli. Znači... Nikakve sličnosti nema s Luka Modrić. Dakle, ne možemo biti različiti igrači. Luka Modrić je najbolji igrač loptom u nogama, Dele Alli je najbolji igrač bez lopta. Da je rekao da mi da... Da, samo što su isto stavili stvari. Ok, dakle, to je druga vijest. I treća vijest je... Vatreni na aerodromu nekom rekao nećeš razboj... Uglavnom, u tom smislu. Uglavnom, Brozović je neko sliko, Brozović odgovorio kao... Ludnica. To je to. Znači, ja kad sam vidio te tri vijesti, ja moram priznat, nisam pročitao nije. Da. Evo, ja ne znam te vijesti. Ja mislim nisam na te tri ni naletio. Tako da, eto, možda ne čitamo iste stvari što ću te ih naletio. Tako da, to su tri najčitanije vijesti i ovo je naše mišljenje o njima. A sad idemo dalje. Mislim, moram reći,
zadnji tjedan, to je zadnja dva tjedna, bio je super veliki gušt konačno vidjet Bornu Ćorića da igra onako kako smo svi mislili godinama da može igrati. Čovjek bio doslovce jedan poen udaljen od toga da dobije Federera. To je to. To je ono što smo čekali. I sad, nakon dvije, tri godine stagnacije, konačno gledamo onog Bornu Ćorića za kojeg smo se svi nadali da postoji. Za kojeg se pretpostavljalo da je budući broj jedan. Nema većeg gušta, ja bih rekao. I sad, poanta je da vidimo što se dogodilo s Bornom Ćorićem, što od njega možemo očekivati. Je li on sad sa novom pronađenom formom ponovo igrač za kojeg možemo reći, ok, taj će u nekom trenutku biti broj 1. E sad, kako ćemo to napraviti? Prvo ćemo skicirati neku mapu njegove karijere. Vidjeti da li ova stagnacija je bila očekivana, da li je to nešto što se događa pa manje više svim mladim igračima. Vidjeti koji mu je trend. Onda ćemo vidjeti, prvo statistički, a onda i kroz ekspertni pogled, što još mora popraviti u igri. Što je razlika ove sezone u odnosu na prethodne sezone da je napravio takav rezultatski iskorak i što još mora dodati da napravi sljedeći rezultatski iskorak. I onda kad sve to vidimo, shaken, not stirred, doćemo do rješenja, ok, on ovo može, a ovo ne. Borna Ćorić je još od juniorskih dana konstantno pod povećalom. 2014. godine dobio je nagradu od ATP-a za najperspektivnijeg mladog igrača, te je bio najmlađi među top 100 kada je ušao. U mlađim kategorijama bio je ispred svih svojih vršnjaka, pa tako je Saša Zvereva, a u sezoni 2013. sa 16 godina osvojio je 5 Futures turnira, dobio pozivnicu za ATP Umag, te je debitirao u Davis Cup reprezentaciji, ni manje ni više nego protiv tada trećeg igrača svijeta, Škota Andya Murraya. Već iduće sezone, ni sa 18 godina, pobjedio je 21. igrača svijeta Jerzya Janovica u Davis Cupu, te došao do polufinala Basela pobjedivši Rafaela Nadala, što je označilo veliki skok u elo bodovima, a blagi rast je nastavio i 2015. došavši u dva polufinala i još tri četvrtfinala. No s ulaskom u 19. godinu počinje stagnacija. Ostaje na oko 48% pobjeda iduće dvije sezone bez napretka po elo ratingu, pa mada je osvojio Marakeš, nije doživio gotovo nikakav napredak dvije godine. Tek s početkom ove sezone, gdje je upisao 11 pobjeda uz 4 poraza, dva četvrtfinala i polufinala Indian Wellsa, započne njegov rast posljednja dva mjeseca, na pitanje koliko dugo će se nastaviti. Ako pogledamo igrače sličnog stila Borni, Dominika Thiema i Keija Nishikorija, vidimo da je razvoj njihove karijere sličan Borninoj. Nishikori u početcima karijere nije bio na razini koju je Borna držao, ali njegov rast nakon dvije godine stagnacije započeo s 22 godine. Thiem je imao nešto kasniji početak karijere, pa je kao zreli tenisač brže rastao, ali prema elo ratingu gotovo se podudara s Nishikorijem i Ćorićem. Malo teža usporedba je ona s Djokovićem i Murrayem, igračima koji su jako slični Ćoriću, ali puno uspješniji. Iako su potpuno usporedivi do 19. godine života, doba nakon toga, kada Borna nije uspio napraviti iskorak, njih dvojica su iskoristila da bi se nametnula samom teniskom vrhu, nakon čega su krenuli prema svjetskom broju 1 i karijerama koje se mogu mjeriti s najuspješnijim tenisačima ikad. Ok, ono što smo definitivno vidjeli kroz ove skice je sljedeća stvar. Ova stagnacija koju Borna Ćorić imao kroz zadnje 2-3 godine nije očekivana. Ona je problem. Ona je ono što ga je maknulo s putanje da postane Djokovic ili Murray, a više bacio na ovu putanju Nishikori. E sad, očito sve te promjene trenera, nedostatak stabilnosti, malo i životni stil su utjecale na njega i doista se možda sad može dogoditi da on to nadoknadi u kraćem vremenu. Nije vjerojatno, to isto moramo reći. Ono što je sljedeće, možda još i važnije, je da ispitamo, pa ono što je zapravo rekao i sam Roger Federer, da je preživljavao u meču protiv Ćorića, da nije bio na svom vrhuncu, da je Borna bio taj koji je diktirao taj meč i da je na kraju zapravo imao sreće da je dobio Bornu Ćorića. Kad to napraviš čovjeku koji je u jednoj od najboljih serija svoje najbolje karijere svih vremena, onda to jako puno znači. Onda si možda stvarno napravio quantum leap koji će kompenzirati sve tvoje zaostatke u protekle 2-3 godine. Međutim, da bismo vidjeli da li je to taj quantum leap, moramo napraviti map njegove igre. Jer dojam je da je popravio i servis, i forehand, i igru u terenu, i return, i općenito sve elemente. E sad moramo vidjeti li je. Na uzorku statistike igrača prošle sezone mogu se napraviti osnovne kategorije igrača, te možemo vidjeti kako se Borna uklapa među njih. Ako pogledamo igrače poput Raonića i Kirgiosa, jasno je kako se oni uvelike oslanjaju na servis, pa im je udio aseva u servisu oko 18%, a osvajaju preko 70% poena na svoj servis, dok im je return slabija strana igre.
Naravno, takav stil igre je čest kod viših igrača, nešto što Ćorić nije, te su tu više za naglasak razlike u igri. Stilom igre, visinom i snagama bliži je grupaciji igrača poput Tima i Nišikorija, koji smo već spominjali. Oni su igrači koji se više pouzdaju u return igru, uz dosta malen postotak aseva, nešto što je puno bliže Ćoriću. Ostaje i kategorija samog teniskog vrha, gdje su Nadal, Djokovic i Murray. Trojac koji je igrom blizak prošloj kategoriji, ali su igru doveli do još jedne više razine. Ako pogledamo Ćorićevu statistiku prošle sezone, vidljivo je da mu je igra na returnu bila slabija čak i od razine koju su držali Raonić i Kyrgios, pa je automatski odmah osvajao manje poena na protivnički servis, dok mu je ostatak igre donekle pratio Tima i Nišikorija. Dobra vijest je svakako da je ovogodišnji Ćorić pokazao napredak u segmentu returna. Iako uzorak od 15 mečeva nije velik, Ćorić je u tom razdoblju došao na razinu returna da se nosi s najboljima, dok mu je servis još uvijek ostao na sličnoj razini koju je držao cijelu prošlu sezonu, ali manje od 70% dobivenih poena na prvi servis nije nešto s čime smije biti zadovoljan. Kako smo naglasili, uzorak nije velik, te ne bi bio prvi put u njegovoj karijeri da u usko vremenskom razdoblju briljira pa se vrati oscilacijama. Ipak, pokazuje da se može nositi s najboljim igračima kada igra dobro, a napredak u spomenutim aspektima igre svakako bi pomogao da češće gledamo dobra izdanja Borna Ćorića. Treba pohvaliti našeg Ivana Kroka koji je napisao stvarno perfektnu analizu na tribini, gdje jako dobro se cira što je dobro radio Borna Ćorić u ovoj fazi sezone, a prethodno nije. Dakle, ukratko, naučio je osvajati teren. Da, on i dalje nema neki killer blow, udarac prije svega forehandom kojeg smo vidjeli od Del Potra toliko puta, ali i od mnogih drugih kojim bi mogao naglo osvajati poene, ali ulazi u teren, dolazi na mrežu, servisom ostvaruje više inicijative, kao što je pokazala i statistika, protiv servisa je puno, puno bolji. Što znači, kad čak i protivnik ima malu inicijativu u poenu, Borna tu može uzvratiti s nekim jakim udarcem. To je ono što mu je nedostajalo, plus konstanta. Pokazuje puno veću konstantu i mentalnu stabilnost koje ranije nije bilo. E sad, u odlično objašnjenim kadrovima, to se vidi u ovoj analizi koju preporučujem da pročitate, ali na to se stvar svodi. Sljedeći korak, a to se slažu i naš Ivan Krok, i Federer, i manje više svi koji ste komentirali na Face ovu temu, mora biti ofenzivna igra. Dakle, da li će moći brže rješavati poene i da li će moći imati koliko toliko dominantan forehand? E, da bismo dali odgovor na to pitanje, moramo pitati pravog eksperta. A tko je pravi od Nike Pilića? Njega ćemo pitati do kojeg razina te elemente igre može dovesti Borna Ćorić. Halo. Halo, gospodin Pilić. Pozdrav. Da. Ivan Ivković je Tribina HR. Jel imate možda 5 minuta samo? Imam, ali moram relativno tiho razgovarati zbog toga jer, sam blizu ovih mečeva. Ajde, može. Može, ovo odlično. Šta je ta ključna razlika da on prekinuo taj trend zapravo stagnacije koji ima 2 godine? Dvije postoje najvažnije stvari, to je samopouzdanje i šta je popravio izuzetno forehand. Mm-hmm. Taj meč koji je on odigrao sa Federerom, taj meč je bio sigurno najbolji meč u njegovom životu do sada. I sad vidite koja je perspektiva, šta on može i tako dalje. Šta bi sam rekao, koji je sljedeći element igre na koji mora dovesti na sljedeću razinu da bi mu igra išla na sljedeću razinu? Pa sljedeća razina je to kad odigra loptu izuzetno duboko i jako i otvara teren da bi došao da bi došao napred i da odigra više voleja nego što je do sada odigrao. Da ne mora ići non stop 10 puta lijevo, desno i tako dalje. To bi bila jedna varijanta gdje bi on bio kvalitetni igrač s tim da može završavati poene a da ne treba 30 puta lijevo i desno udariti. Znači, a sad treba imati samopoznanje u vole. Ali on je popravio svoj servis. A slušajte, u naredne 3 godine ja mislim da će taj servis još dobiti na kvaliteti. E sad, da li njemu treba jedan quantum leap, jedan taj veliki skok da bi se vratio na putanju Djokovic-Mare ili se to zapravo ne može nikad ni znati? Ma kakvi, to su paralele koje se ne mogu povući. Mm-hmm. Djokovic i Mare, imate Djokovića koji je 5 godina žario i palio po svijetu. Ja ne kažem da ne postoji jedna outside chance, što se kaže, da i on bude jedan
da i on bude jedan svjetski igrač visoke klase. To uopće ne dolazi uopće među njim paralele. Tako isto Njemci pokušavaju paralele praviti sa Beckerom i Štikom. Nemoguće, oni su bili to što jesu. Znači... Ja bih želio da je to istino što vi kažete. Stvarno bih želio da on je Hrvat, vi ste Hrvat, ja sam Hrvat i ko ne bi želio da... Ko ne bi želio da jedan Hrvat bude broj dva na svijetu i da žari i pali okolo. To su stvari koje se ovog sekunda ne može 100% reći, ali da on ima 21 godinu, ali sa on ako bude zdrav, da mu Bog da zdravlje, pa da u 24. godini ili recimo 23. on sigurno može biti vrlo, vrlo tvrd orah za bilo koga. Ok, hvala vam. Čujete, morat ćete nam jednom doći u goste tu, kad ulovimo ovoga, javit ćemo se tipa tjedan dana unaprijed pa da snimimo neku veliku emisiju. Vrlo rado, ja sam napravio ovdje turnir sa Brankom Horvatom od 15.000, gledam jednog Francuza koji je pred dvije godine osvojio Roland Garros juniorski, evo ovdje mora da igra za poje. Ko je to ovaj, Aliasim? Da, molim. Ovaj Ožer Aliasim, da, bio sam ga gledao, baš lijepe udarce imao. Jes, ja, jako lijepo. Okay, čujemo se, hvala vam puno, adio. Joe, dakle, rekli smo za Ćorića otprilike ove stvari, velika nada, stagnacija, sad opet put prema gore, igra u defanzivi puno bolja, ofenzivno više po dojmu nego po nekoj statistici naučio graditi poene i tak dalje. E sad, treba napraviti još taj jedan iskorak u pogledu ofenzivne igre i potencijalni quantum leap da bude Djokovic Mari. Šta s tebi čini, šta je vjerojatno šta nije? Da, pa mislim, za sad vidjeli smo i protiv Federera da može igrati na padački neka tenisa, ali na nekim kratkim dionicama, meč, ne može to još uvijek držati nekoj visokoj razini, ali taj scenarij gdje on bude neki novi tim ili Nishikori s kojim je potpuno usporedio njihov, znači taj rast elo ratinga, to je sasvim ono jedinak, da bude top 5 igrač svijeta. Da, meni se isto čini da uz neke očekivane napredak to je neko njegovo mjesto, uz Quantum Leap možda Murray, primjerice, ne? Da sad baš nauči jako dobro servirat, jako dobar forehand, ili beskonačno dobro defanzivnu igru, ili return kakvog ima Murray, ali recimo da je prosječno očekivanje neki Nishikori. Što bi bilo super, jer pazi, Hrvatska, Ivanišević, Karlović, Čilić, Ančić, Ljubičić, sve 195 cm i više, konačno imamo jednog normalnog tenisača. Da, jednog kojeg nije servis baš najčasta na koji. Tako da, eto, veselimo se i normalno pratit ćemo Ćorića i dalje. Okej, dakle, imali smo velike teme, sada manje vijesti, moram početi sa HNL-om jer to nam je bila tema zadnji tjedan. Dinamo rutinski dobio Rudeš, Osijek Hajduk 3-3. Dakle, ono što smo nekako sa Holigom i prošli je, brzo se Dinamo vratiti na veliku razliku. Ne? A teren u Osijeku je bio maliko, pizzicato. To je stvarno katastrofa. Pizzicato. Druga zanimljiva stvar, Sala dao 4 gola, i to je 4 udarca. Da. Prvi poslije Aršavina da mu je to uspjelo. Sad je M najbolji strijelac Europe sa 28 golova. M se spominje da Liverpool dobio ponudu od preko 200 milijuna eura. Pitanje, prodat ga, ne prodat ga za tu lovu? Pa mislim, to mi je teško pitanje, tek je došao, ali mislim da ne vjerujem baš tim ciframa 200 milijuna nakon jedne sezone. Ja isto ne vjerujem. Ali ako je istina, mislim, trebali bi ga prodati za takvu... Ne, mislim, ja bih vjerovao da, recimo da je Amerikanac, onda da. Onda bi se svakom hvala da bi, ali Egipćan. Da, ali treba spomenuti da su i Icardi i Ronaldo zabili 104 gola ovaj vikend, tako da... Bravo za njih. Decet. Dobro, kad već pričamo o Ronaldo, Ronaldo je totalno on fire. Zabio 17 golova u 2018. Zabio ko lud. Da, i sad izašao u medijima, sad ne znam koliko je to provjereno, mislim naši mediji su to prenijeli, okay. Tako da se okladio sa Ramosom, Marcelom i Modrićem još kad imao dva gola da će biti prvi strelac lige. Pa to mi ne zvuči kao nešto nevjerojatno. Da. To mi ne zvuči i ne bi se baš plavio protiv njega. Da, pogotovo ne sada. A dobro, tempirao se i formu za proljeće i za svjetsko prvenstvo, to je logično. Ne? ESPN je izbacio 20-20. Da. Kaj je to? A to su njihov prikaz zadnjih 20 godina i 20 najdominantnijih sportaša u tom razdoblju. Znači, ne najboljih, najdominantnijih. Najdominantniji, okay. Znamo kako to Ameri uvijek vole da specificirati. Tako je. Prvi na toj listi je Tiger Woods. A dobro, to je očekivano. Da. To je baš očekivano. Mene je drugo mjesto zapravo najviše. Da, na drugo mjesto stavili LeBrona Jamesa.
Treće mjesto za Peytona Manninga. A zanimljivo je da Michael Phelps uopće nije među tih 20. A Usain Bolt je u top 10. Usain Bolt je tamo 10. Messi 11. I poznati Djokovic 15. Ronaldo 14. Da. Znači, svi će se odmah u Europi nakostriježiti na tu listu, ili previše Amerikanaca, previše ljudi iz američkog sporta itd. itd. O tome se sve može raspraviti, to je sve ok. Ali razumijem logiku iza te liste, dakle, oni jako cijene one koji su jako dugo bili pa taman i solidni. Tako da ono, kužim u kojem smjeru to ide, ali opet ja znam da kad bilo koji iz Europe vidi golfera na prvom mjestu, a nije Britanac, da odmah... Da. Mislim, odustaje od toga. U mojim očima bi ovo izgledalo isto dosta drugačije, tipa mislim da Usain Bolt mora biti top 3, možda čak da i broj 1. Usain Bolt mora biti jedan. Da, mora biti jedan. Jednostavno koliko... Mislim, ja moram reći da je 9 svih medalja osvojio zlatnih, to što je kasnije zbog dopinga jednog... Ali čovjek praktički 10 godina nije izgubio utrku. Da. Izgubio dvije utrke, od toga jedno je bio... Diskvalificiran, jedno je njegov pao na doping. Znači on, da, oni Phelps moraju biti 1 i 2, praktički nisu utrke izgubili. Tako da, eto, slažem. A Phelpsa ne moguće. A Phelpsa ne moguće. Okej, okay. I sad idemo u završni segment najava onoga što slijedi. I već u sam petak imamo čitavu plejadu zanimljivih utakmica reprezentacija, ajmo krenuti s našom reprezentacijom, protiv Peroa. Evo reći da za prijateljske nije toliko važan rezultat, ali ajmo jednu stvar koju bi htjeli vidjeti. Šta bi ti htio vidjeti iz te utakmice? Ne znam, stvarno ne znam. Evo, ja bih htio vidjeti Antu Rebića. Ja bih htio vidjeti neki način da se pokaže da li Ante Rebić može pridonijeti toj ekipi. Evo, to bi mene najviše. Pa da, mislim, do sada nam je Brozović igrao dosta slučajeva desno krilo. Pjaca baš nije neko, mislim, toliko dobro. Ja bih volio vidjeti Antu Rebića. To je informacija koja mene zanima. Ok, ajmo samo kratko ove druge najvažnije susrte. Imamo, znači, najvažniji je definitivno Njemačka protiv Španjolske. Šta tu očekivati? Pa, ne znam, mislim da će Španjolci ipak uspostaviti dominaciju posjedom. Ako budu igrati, stvarno ne znam će li igrati s prvom ekipom, tako da... Ja mislim da hoće se, da će li igrati s prvom ekipom. Da, čak i Iniesta i tako. Da. Pa dobro. Misliš da će Španjolci imati više posjed? Ma da. Ja bih rekao Njemci, ajde vidjet ću. Igraju Italijani i Argentinci. Ništa. Da. Nemamo šta posebno. Meni je zanimljivo Francuska Kolumbija. Čisto da vidim od francuskih igrača koji imaju toliko silinu talenta, znaš, ko je tu ipak najviše u hijerarhiji? To me zanima. Jer oni su ipak i kroz kvalifikacije bili malo po amplitudama skakali, tako da treba malo biti kakvi su ozbiljni u tekmi. Tako je, kažemo, bit će zanimljivo vidjeti Argentinu protiv Italijana, jer s njima igramo u grupi. Čisto da li su uspjeli uspostaviti neke mehanizme igre gdje ne ovise potpuno o Messi, to je zapravo jedno zanimljivo. I još ostalo Nizozemska, Engleska. Znaš šta, tu me zapravo Nizozemci zanimaju. Da vidim, ok, je li ikakav tu napredak? Da, pa pogotovo kad pogledaš kadar koji je Engleska povela na tu utakmicu, mislim, koga zanima to što su oni poveli. Stvarno, obojica smo komentirali, smo im, stvarno, prvu ekipu imaju dobro, sad im pola te prve ekipe nema, klupa je ono. Da, baš tako da su oni grozni. Ok, to je to, ko što bi rekao Trapattoni i Javi Fertig, to je to. Adios!